više od 3 godine prošlo od vašeg odlaska iz Dinama, a dolazak na Maksim je uvijek vjerojatno izaziva posebne emocije. Pa sigurno, mislim, ovo je klub koji je meni puno dao i koji me prezentirao, reći, na tu velikoj svjetskoj sceni i sveti Dinamo mi je omogućio da ostvarim transfer u Bundesligi, što je većini igrača realno i san da igraju na u Ligi petice, tako da rad se ovdje je stvarno predvjetno. 8. listopada 2021. na današnji dan prije 3 godine vi ste debitirali za reprezentaciju na gostovanju kod Cipra. Tada odigrali 6 utakmica, vjerojatno nije bilo ozida, bilo bi to i puno više. Pa dobro, mislim, ja sam još mlad, kako se kaže, i u reprezentaciji imali smo naravno u veznoj liniji najbolja 3 igrača na svijetu u to vrijeme, tako da sam svoju priliku uvijek čekao, u nekim situacijama sam dobijao priliku, u nekima ne, ali meni je osobno bitno i što mi ispunjava je samo da sam u krugu reprezentacije. Za mene osobno, naravno, da igram, ali meni osobno samo da sam na spisku i da sam u krugu reprezentacije, za mene je ponos. Protiv Poljske niste ulazili u igru, ali protiv Portugala igrali ste ono na onoj desnoj strani u sustavu 3-5-2, kako se tamo osjećate? Pa, dugo vremena nisam to igrao od Frankfurta, još tamo sam odigrao samo 10 utakmica na toj poziciji, kako je trebalo krpati, nismo imali dosta igrača na toj poziciji, ali mislim da sam jako korektnu utakmicu, prvenstveno defanzivno odradio, ofanzivno naravno uvijek može to bolje, ali sve u svemu mogu biti zadovoljan kako sam odigrao i naravno stojim na raspolaganju ako bude trebalo. Evo sad je u reprezentaciji dosta mladih igrača, od jednog Sučića, drugog Sučića, Bakurina, Gvardiol. Kako gledaš na te mlađe dečke koji dolaze, koji su u sadašnjost, ali i budućnost reprezentacije? Dobro, reprezentaciji kad tad mora doći smjena generacija, kada se mladi igrači, ali sigurno su to jako, jako dobri igrači. Pogotovo možemo vidjeti Luka kada je otišao u Španjolsku ligu, da je prvi mjesec, ja mislim, čak i igrač mjeseca bio, tako da sigurno se radi o kvalitetnim igračima, vidimo da u Dinamo isto Baturina i Luka Sučić rade odličan posao, tako da mogu im samo poželiti dobrodošli tu i da nastave tako. Kako si ti zadovoljan s ovom sezonom u Njemačkoj? Dobro, početku je bilo malo, odmah sam dan prije utakmice prve ozlijedio se, pa je malo bilo upitno za mene, prve dvije utakmice nisam baš igrao, ali evo, hvala Bogu, sad sam fit i ponovno sam po 90 minuta na terenu. Imali smo malo svojih faza gdje nije baš dobro išlo, ali prošla utakmica i hvala Bogu sve to naplatila, tako da idemo u dobrom smjeru. Reprezentacije poput Škotske često ne odgovaraju Hrvatskoj. Mislim, u povijesti da smo i samo jedan put pobjedili, kako se sjećam, tako je nešto. Sigurno će biti jako teška utakmica, oni su dosta defanzivno orijentirani, dosta čvrsti i koji puno trče. Tipično škotski, kako se kaže, ali ja vjerujem u ovu ekipu i sad smo imali par dana više priprema, imamo više treninga da se uigramo, ali nadam se igramo kući i da ćemo ostvariti pozitivan rezultat. To je to.